najveći, najbolji, poseban. Sve to, a i mnogo više od toga, bio je Dražen Petrović. Hrvatska i svjetska sportska veličina, košarkaš koji je pomicao granice, čovjek koji je još za života stekao status legende. Ove bi godine Dražen slavio 60. rođendan. Tim povodom, njemu u čast, u Zagrebačkoj areni gledali smo planetarni spektakl. Memorijalna utakmica u spomen na košarkaškog Mozarta dovela je u Zagreb velikane hrvatske i svjetske košarke, Draženove suigrače, kolege, rivale i prije svega prijatelje. Večeras je bilo poprilično emotivno, jer se pomiješalo i ponos i tuga šta nije s nama, ali eto, mi smo ponosni na našeg kapetana, što smo ga imali, što će on cijeli život biti dio nas, mi smo dio njega. Hvala mu na svemu što je učinio i za hrvatsku košarku, za hrvatski sport općenito, što je nas pravio boljim igračima i što je ostavio ostavštinu kakvu smo vidjeli večeras. Pa prije svega htio bih se zahvaliti ovoj prekrasnoj publici večeras u Zagrebačkoj areni, ovim igračima, odnosno legendama i hrvatske i europske i svjetske košarke koji su došli pozdraviti Dražena Petrovića, došli su mu se pokloniti. I to puno govori o koji šta je bio Dražen Petrović. Gotovo 20.000 gledatelja došlo je u arenu. Ljubitelji košarke svih generacija htjeli su odati počast veličanstvenom Draženu. Uz teren su sjedili istinski velikani, od Draženovih suigrača iz Šibenke, Cibone, Real Madrida, Portland Trail Blazersa i New Jersey Netsa, do kolega iz reprezentativnih selekcija. Stigli su u arenu i aktualni NBA igrači, Dario Šarić, Bojan Bogdanović, Ivica Zubac i sjajni Slovenac Luka Dončić. Svi redom kako bi se još jednom naklonili Draženu. Zbog strogih NBA pravila nisu smjeli zaigrati, ali ovakav događaj nisu htjeli propustiti. Naročito emotivan trenutak bio izlazak na teren hrvatske košarkaške reprezentacije, koja je osvojila srebro na olimpijskim igrama u Barceloni 1992. godine. Virtualno, preko holograma, priključio im se i Dražen, njihov kapetan, njihov najveći lider. Bio je to vrhunac spektakla u areni. Draženu su se poklonili i njegovi nasljednici. Kad su izašli svi naši reprezentativci sa olimpijade iz Barcelone, kad su se zagrlili oko slobodnog bacanja, na terenu, jel? Mislim da iza su bili jedna prava ekipa. I Dražen i svi oni su nama bili uzori svim ljudima i koji su bili danas u publici, koji su igrali, koji nisu igrali, koji su prestali igrati, koji su se nedavno umirovili, tako da mislim da je to jedini način bio za sve sportaše u Hrvatskoj da prate tu veličinu od tih ljudi. Mislim, misliš za sebe da si najbolji, da si najveći, da stalno možeš bolje, ali onda dođu ovako neki momenti koje nikad neću zaboraviti u životu, gdje vidiš ljude koji su apsolutne legende, koji maltene ne možeš ih ni dostići koliko su veliki, koliko znače za cijeli narod. Tako da mi je, ponavljam, apsolutna čast, hvala svima, apsolutna čast mi je bila predstavljati hrvatsku reprezentaciju i biti u ime Dražena ovdje i naravno ponovno se vidjeti i vidjeti uživo sve ove naše legende koje su nam napravile put da mi možemo biti što smo danas. Te ja, nažalost, nisam stigao ni Tonija Kukoća vidjeti, nažalost, jela, kamoli Dražena, to su naši najveći sportaši ikad svih vremena, tako da mi je iznimno žao. Međutim, kad rasteš, jeli, kad sam počinio kao klinac, svi su o njima pričali stalno, tako da su to moji najveći pod navodnice sportski hrvatski neprijatelji, jer stalno želiš biti najbolji, stalno želiš dosticati najbolje i pobjeđivati najbolje, tako da najveće riječi o njima dvojici, najveće riječi o Draženu, gdje god sam došao, pogotovo u Madridu, stalno su mi pričali o njemu, pogotovo u mojim početcima ovdje, jel? Mislim da je uzor cijeloj naciji, ne samo igračima, nego svim ovim ljudima koji su došli danas. Mislim da je bio drugačiji, to mi je uvijek bilo najdraže, pogotovo od ove starije generacije, dok sam još bio u Zagrebu, najviše mi se sviđalo čuti da je bio drugačiji, da ga nikad nije, bilo je tu svakakvi stvari, ali da je kad je bila ura za ići doma, ide se doma jer je sutra trening, jel? Nema gluposti, nema stvari koje ti ometaju koncentraciju i maksimalna koncentracija i samo jedna stvar postoji, to je lopta, košarkaška lopta, tako da
Mislim da sam sličnim tim putem uvijek nastao biti primjer samom sebi na kraju, primjer drugima i slijediti taj put gdje mi je maksimalna koncentracija na ono na što želim dostići, što želim o sebe ostvariti, što želim postati. Mario Hezonja je predvodio hrvatsku reprezentaciju u memorijalnoj utakmici protiv tima Dražen. Selekcije sastavljene od niza odličnih euroligaških igrača, predvođene trenerskim dvojcem Željkom Obradovićem i Nevenom Spahijom. Premda je rezultat manje važan, tim Dražen je pobjedio 110-107. Hrvatska se predstavila u dobrom izdanju. Meni je bila čast biti dio ovog spektakla. Mislim da je Dražen državna ostavština na hrvatski sport, na hrvatsku košarku, na hrvatski narod stvarno velika. I ovo sve što se dešavalo ova zadnja dva dana, to je Dražen. Okupite ovoliku elitu, ovoliko puno ljudi, takav šušur napraviti opet oko košarke, ovo nije dugo bilo kod nas. Jel? Što se tiče same utakmice, prve tri četvrtine je bilo neko zagrijavanje, tek u zadnjoj četvrtini se probudi taj natjecateljski duh i svi su htjeli onako pobjedu. Na kraju je imali smo dvije, tri izgubljene lopte malo nespretno i dva promašena šuta. To su protivnici koji su stvarno izuzetno kvalitetni i protivnici koji su na vrhunskom nivou igraju košarku iskoristili i zasluženo pobjedili. Jel? Međutim, mislim da je i rezultat taj u drugom planu, da je jednostavno cijeli ovaj spektakl bio u čast imena i lika i dijela Dražena Petrovića. Dražen je bio pokret. Jel? Dražen je bio, sad se pretvorio u mit za ove mlađe generacije, kao što je, čuo sam neko je to i izjavio. Jel? Dražen je u svoje vrijeme bio pokret. Dražen je bio čovjek oko kojeg se sve vrtilo, čovjek koji je vukao sve to na svojim leđima, čovjek koji je donosio trofeje u Zagrebu, u Hrvatsku, tako da normalno u to vrijeme da su svi klinci nastojali biti kao Dražen, jel, niko nije dosta to uspio. Ja se nadam da ćemo jednog dana opet imati nekog talentiranog momka koji će doći na tu razinu da povuče, da podigne hrvatsku košarku, što je jako teško breme za nečija leđa, ali mislim da nam Dražen i njegova igra i njegovo ponašanje, njegov lik i djelo može biti vodilja u svemu tome da jednog dana se opet vratimo na košarku na neku višu razinu. Euroligašku momčad na terenu je predvodio bosansko-hercegovački reprezentativac Džanan Musa. Danas suigrač Marija Hezonje u Real Madridu, klubu koji vrlo dobro pamti Dražena Petrovića. Stvarno sam prvo počestvovan što sam uopće dobio poziv da učestvujem na ovakvoj utakmici. Prije svega što Dražen nije samo idol ljudi u Hrvatskoj, nego na cijelom Balkanu i ujedno i moj idol uz Mirzu Delibašića naravno. Bio sam na rubu suza jedno 5-6 puta na ovoj utakmici, ali eto, Željko nas je nekako pokušao motivirati da nastavimo igrati, da pokušamo pobijediti utakmicu što smo uradili na kraju, a stvarno jedan specijalan događaj, rezultat po strani, Dražen je najveći i mi stvarno smo sretni što smo uspjeli da budemo ovdje. Dovoljno vam govori da je 10 ljudi iz delegacije Real Madrida došlo ovdje, nisu na pripremama Reala sa ekipom, nego su došli ovdje da odaju počast jednom velikanu i mislim da to dovoljno govori o njemu. Oni bukvalno nama govore ako budete 30% Dražena bit ćete najbolji. Tako da eto, mislim, ne moram vam dalje govoriti ništa. Baš smo komentarsali ja i Vanja na klupi, Marinković, da je šteta što Zagreb nema stvarno euroligašku ekipu pa da dođemo ovdje da uživamo u košarci. Zagreb stvarno zaslužuje i euroligašku košarku i ozbiljne igrače, jer vidjeli smo večeras šta Zagreb može i nadam se da će to u skorije vrijeme da se desi. Veliki posao u organizaciji memorijalne utakmice napravila je Draženova obitelj, majka Biserka i brat Aco sa suradnicima, uz podršku brojnih institucija, prije svega grada Zagreba i vlade Republike Hrvatske. Prije svega zahvala Draženovom bratu Aci, njegovoj majci Biserki, gospođi Zrilić na organizaciji ove fantastične memorijalne utakmice. U spomen jeseni, dakle 60 godina Draženovog rođendana, našeg legendarnog kapetana koji je bio najveći košarkaš kojeg je Hrvatska imala i uopće na ovim prostorima. Veliko je zadovoljstvo vidjeti da i nakon 31 godinu od kad nas je Dražen prerano napustio, ovoliko veliki broj njegovih obožavatelja dolazi ovdje večeras radi njega. Strašno mi je drago da je hrvatska reprezentacija Europe ovdje, da će imati ponovo jedan veliki košarkaški spektakl. Moram priznati da me ovo podsjeća na dom sportova, na malu dvoranu, na veliku dvoranu i sve one prekrasne uspomene koje svi mi koji volimo košarku, a koji smo je naročito zavolili zbog njegove fantastične igre, danas možemo na određeni način oživjeti.
cijela njegova generacija, Hrvatska iz Barcelone 92. je zasigurno generacija koju svi pamtimo, ali jednako tako i današnja generacija. Vidjeli smo ove godine i na ovom predolimpijskom turniru da imamo jednu sjajnu momčad. Čestitam Josipu Sesaru i mislim da se malo pomalo ipak nazire vrijeme kada će se hrvatska košarka vratiti barem blizu onih vremena legendarnih generacija koje je Dražen predvodio. Memorijalna utakmica u Zagrebačkoj areni još jednom je potvrdila kolika je ostavština Dražena Petrovića. O njegovoj veličini svjedočit će brojne buduće generacije i zato na kraju život leti kapetane, a ti u nama vječno živiš.